Gostima Hrvatskog nacionalnog vijeća u Republici Srbiji je gradonačelnik Zaprešića gospodin Turk sa svojim suradnicima. Posjetu Srbiji i nacionalnom vijeću započinje u Petrovaradinu. Drago mi je što smo ga dočekali i što će zajedno sa svojim suradnicima danas imati priliku da obiđe spomen dom Bana Josipa Jelačića, rodnu kuću u kojoj se Ban Josip Jelačić rodio. Zatim ćemo otići u samostan Svetoga Jurija i crkvu gdje je Ban kršten, a potom ćemo otići na svetište Tekije. Tako da ćemo im obezbediti da se upoznaju sa povijesti Hrvata na ovim prostorima. Direktor turističke zajednice grada Zaprešića podsjetio je kako je Ban Josip Jelačić bio general, vojskovođa, ali pisac, te da je napisao zbirku pjesama Trenutak uspomene, za koje je pokrenut međunarodni literarni natječaj, u koji će biti uključena i hrvatska manjina u Srbiji i HNV, kao početak razvoja suradnje. Također govori o potencijalu na polju kulture, obrazovanja i turizma. Uska suradnja grada Zaprešića, turističke zajednice grada Zaprešića i Hrvatskog nacionalnog vijeća, pa i zaklade koja upravlja kućom na zajedničkim proizvodima, turističkim proizvodima, ja bih rekao prvenstveno doživljajima, koji će povezati put Bana Josipa Jelačića od Petrovaradina pa i preko Gline, Zagreba, sve do Zaprešića gdje je i završio svoj život. Vjerujem da tu postoji puno potencijala u stvaranju i obrazovno-kulturnih sadržaja, literarnih natječaja. Dotaknuvši se simbolike da se u Zaprešiću uređuje Banov dvorac, Željko Turk izrazio je spremnost grada Zaprešića sudjelovati u obnovi prostora rodne kuće Bana Josipa Jelačića kao i do sada, te i financijski pomoći novom donacijom. Koordinator HNV-a predao maketu novih dvora kako bi postala dio Banove rodne kuće. I ono što danas mogu najaviti jeste da ćemo ili krajem godine ili početkom godine donijeti zaključak o jednoj novoj donaciji kako bismo i doprinijeli i mi da i ovaj prostor saživi u punom sjaju. Onome što posebno očekujem, a kako je hrvatsko ime Bana Jelačića u Hrvatskoj iznimno poznato, ponosno, iznimno veliko i jako, tako vjerujem da će i taj turistički segment i povezanost dobiti na jednu novu dimenziju, što mislim da je svima nama svrha, ali ne samo zbog Bana, nego i zbog Hrvata koji ovdje žive. Kroz zajedništvo kuca jedno hrvatsko srce. Neovisno od toga nalazi li se u Petrovaradinu gdje je Ban Josip Jelačić rođen ili u Zaprešiću gdje je živio i pokopan. Dužnost je čast, obveze i ponos nacionalne domovine Hrvatske voditi brigu o Hrvatima, bez obzira na to gdje se nalazili, zaključuje gradonačelnik grada Zaprešića.